Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. U Divuljama je održana završna pokazna vatrogasna vježba Sigurnost 2019. koja se provodila u Zadarskoj, Šibensko-kninskoj i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kako sustav domovinske sigurnosti i koordinacija svih sudionika funkcionira u kriznim situacijama i na nepristupačnom terenu? Je li Hrvatska spremna za ljetnu protupožarnu sezonu? Naš meteorolog Zoran Vakula najavljuje ljeto toplije od prosjeka, a koliko će gdje i kada biti vrućih i olujnih dana, prerano je, kaže, prognozirati. Može li se naš sustav domovinske sigurnosti nositi sa svim suvremenim ugrozama? O svemu tome, među ostalim, govorimo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti brigadni general Krešo Tuškan, zapovjednik zapovjednog operativnog središta glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Dobro večer. Dobro večer. Slavko Tucaković, glavni vatrogasni zapovjednik. Dobro večer. Dobro večer. Damir Trut, pomoćnik ministra unutarnjih poslova. Dobro večer. Dobro večer. Josip Granić, pročelnik Hrvatske gorske službe spašavanja. Dobro večer. Dobro večer. U Zadru, bojnik Tomislav Vacenovski, zapovjednik protupožarne eskadrile. Dobro večer i vama. Dobro večer i pozdrav iz Zadra. I u Šibeniku, Darko Dukić, vatrogasni zapovjednik Šibensko-kninske županije. Dobro večer i Šibeniku. Dobro večer. A uvodni prilog u emisiju pripremila je Maja Kubik. Ljeto prije dvije godine. Splitsko područje pod vatrom. Nakon koje je ostala spaljena zemlja. Ljeto je blizu, počinje sezona. Opasnost od požara velika. Ove se godine ništa ne prepušta slučaju. Organizirana je međuresorna vježba Sigurnost 19, koju ponosno najavljuje glavni vatrogasni zapovjednik. Vidjet ćete desan iz zraka, vidjet ćete desan sa kopna i desan sa mora. U borbu s vatrom zajedničkim snagama, zračnim, pomorskim, kopnenim. Prvi put vatrogasci do požarišta stižu vojnim brodom. Za novu protupožarnu sezonu spremni i piloti. U ovom trenutku raspolažemo sa dovoljnim brojem aviona da možemo ispuniti sve zadaće koje se stavljaju pred nas u ovom stupnju protupožarne sezone, a sve radnje su poduzete na svim razinama da se svi avioni dovedu u operativno stanje za početak protupožarne sezone. Predstavljeno je i 6 bezposadnih letjelica Orbiter, radijusa 120 km. Znači, brend ove vlade je sustav domovinske sigurnosti. Jedino kroz sustav mi se možemo nositi sa svim modernim ugrozama i meni je drago da i ova vježba danas upravo pokazala združeno djelovanje vatrogasaca, Hrvatske vojske, Hrvatske policije, Hrvatske gorske službe spašavanja i svih ostalih sastavnica sustava. Organizirane su još 4 simulirane krizne situacije. Sve je pratio i premijer. Jako sam zadovoljan da ćemo do kraja godine, dakle sa stupanjem 1.1.2020. imati Središnji državni ured za vatrogastvo. Na taj način u institucionalnom pogledu ustrojiti vatrogastvo na razinu koju po meni zaslužuje i koja će se jako dobro uklopiti u sve ovo što radimo na razini uvezivanja, koordinacije, sinergije svih dionika, zaštite kritične infrastrukture. Ministar unutarnjih poslova najavljuje veća izdvajanja za sigurnost. Kad govorimo o zaštiti i spašavanju, specifično unutar toga 4 puta više sredstava nego što je do sad Europska unija izdvajala, što za nas znači veliku mogućnost i veliku obvezu, a mislim da je Ministarstvo unutarnjih poslova upravo sa ovim natječajem vezanim za radiokomunikacijska sredstva, za sve žurne službe i za novih više od 90 vatrogasnih vozila pokazalo da ima ljude, da ima znanje, sposobnost da ta sredstva povuče. Ali i da se ne ponovi slika od prije dvije godine u Splitu. A večeras vas na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno pitamo, može li se naš sustav domovinske sigurnosti nositi sa svim suvremenim ugrozama? Neki od vaših komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije i prokomentirati. Gospodine Tucakoviću, krenut ćemo od vas. Vi ste na neki način zapravo bili domaćin današnje vježbe. Svi ste upravo došli iz Divulja ovdje u studio. Hvala vam što ste požurili i stigli na vrijeme. Jeste li zadovoljni? Je li bilo sve po planu? Pa da, evo, upravo ta vježba Sigurnost 19 je organizirana sukladno planu i programu koordinacije sustava domovinske sigurnosti. Nositelj je bio BUMP, znači temeljem programa aktivnosti, ona je, znači, data u nadležnost Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici i glavnom vatrogasnom zapovjedniku i temeljem toga
smo zajednički organizirali ovu vježbu i sproveli. Naravno da sam zadovoljan, posebno sa pristupom u pripremi same vježbe, svih sastavnica i u samoj provedbi, što se danas i vidjelo. Što je sve zapravo vježba pokazala? Je li zapravo bio cilj priprema za da vidimo kako to se funkcionira uoči požarne sezone? Tako je, svake godine se organizira jedna vježba, međutim ovo su sad već šire vježbe gdje se uključuju sve sastavnice sustava domovinske sigurnosti, cjelokupni sustav civilne zaštite koji je organiziran od jedinica lokalne samouprave do najviših razina. I zapravo smo provjerili i uvođenje novih tehnologija u sam sustav, jer danas smo vidjeli zaista i prikaze integraciju slika sa više događaja koje smo organizirali na području Zadarske županije, Šibensko-kninske i Splitsko-dalmatinske županije. I naravno, snage su se tu još dodatno uključivali iz Ličko-senjske županije u vježbu na području Gračaca, gdje smo vidjeli zaista nove tehnologije, vođenje takvih kriznih situacija, znači sve viših razina, prijenos informacija prema višim razinama, razmjenu informacija, znači na terenu i naravno posebno onaj dio koji se vodi u vatrogasnom operativnom središtu ili situacijskom operativnom središtu u Divuljama, gdje se zapravo sve nadgleda i donose odluke i naravno to situacijsko središte koje je prošle godine izgrađeno, naravno da je dalo i novu vrijednost. Vidimo uvođenje orbitera, znači besposadne letjelice koja je uključena u sam sustav, znači temeljem nabavke. Koliko takvih letjelica ima? Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo obrane su nabavile takve letjelice koje će koristiti za područje, znači, nadzora obale, znači za potrebe ribarstva, ali i za uključivanje u situacijama na području. U Šibeniku. Naravno, takve letjelice će nam pomoći u ranom otkrivanju, znači, požara, i tako da može biti i brža reakcija i donošenje samih odluka. Vidjeli smo, naravno, i nešto novo što smo napravili sa Ministarstvom obrane, a to je desant sa mora, znači, prilagodbu i brodica, odnosno desantnog jurišnog broda i minopolagača, znači za prijevoz tehnike i vatrogasaca, naravno zajedničkim djelovanjem Pepe Nosa koji je spreman za ovu protupožarnu sezonu i vatrogasaca, naravno, koje smo uključili sa područja Splitsko-dalmatinske. Brodovi su vojni, jel da? Tako je. Kako je s vašeg aspekta prošla vježba? Pa vježba je prošla vrlo dobro. Ja bih htio naglasiti da vježba ko vježba nije sama sebi svrha. Vježba je kraj jednog procesa obučavanja koji je nastao na analizi protupožarne prošle sezone, gdje smo utvrdili ciljeve i postavili planove za pripremu sezone 2019. Zajedno i vatrogasni sustav i Ministarstvo obrane, odnosno Hrvatska vojska i ostali dionici u sustavu zaštite od požara. Također vježba je i provjera, kao što je rekao glavni vatrogasni zapovjednik, provjera za protupožarnu sezonu. Što se vojske tiče, mi smo provjerili nekoliko stvari na toj vježbi. Mi smo unaprijedili nekoliko stvari u odnosu na prošlu godinu. Jedno od značajnijih unapređenja ili poboljšanja ili povećanja resursa je u našim zračnim snagama. Naše zračne snage se temeljno sastoje od protupožarne eskadrile sa 12 zrakoplova, međutim kao dodatak zračnim snagama su i transportni helikopteri koji imaju više namjenske funkcije, funkcije prijevoza vatrogasaca, vojnika, opreme, traganja i spašavanja. Remontom helikoptera MI-171-171-EŠ mi smo dobili 10 novih praktično helikoptera u operativnu uporabu i oni su na raspolaganju i za protupožarnu sezonu. Drugo područje unapređenja ili narastanja sposobnosti je uvođenje novih tehnologija, već spomenite bespilotne letjelice. Dakle, to su bespilotne letjelice koje će zamijeniti naš stari sustav Skylark, koji smo koristili prošle godine sa isto tako dobrim rezultatima. Međutim, od ovih letjelica očekujemo puno više. One imaju, već rečeno u prilogu, vrlo veći radijus kretanja, imaju izdržljivost u zraku do 6 sati, imaju dnevno-noćne senzore. Tako da ćemo njih koristiti zajedno u dijeljenju sa Ministarstvom poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede će koristiti za nadzor ribarstva. One su nabavljene u suradnji Ministarstva obrane, Ministarstva poljoprivrede uz potporu europskih novaca iz EU fondova. To je jedno unapređenje. Drugo tehnološko unapređenje, radimo s Hrvatskom vatrogasnom zajednicom projekt snimanja iz zraka iz kanadera i dijeljenja te slike online preko korisnika, bilo u vojsci, bilo u vatrogasnoj zajednici. To je drugo unapređenje. Treće unapređenje je naš operativni raspored koji se također u zadnjih nekoliko godina, posebno u zadnje dvije godine, prilagodio i promijenio, tako da mi sad imamo i snage na jugu, ono što smo bili deficitarni u Pločama, tako će naše snage se predpozicionirati prije početka protupožarne sezone i to Knin, Sinj, Benkovac, Divulje i Ploče. Ploče prije svega zbog područja Pelješca, Metkovića i onoga područja koje je dosta dalje od centra Splita. I treće je
na temelju iskustava iz ovih godina i uz rad sa vatrogasnom zajednicom i svim ostalim dionicima unapređenje naših procedura međusobnih i to smo isto brzina komunikacija, unapređenje procedura, to smo isto provjeravali na ovoj vježbi, tako da smo s te strane mi zaokružili jedan paket sposobnosti koje smo provjerili i daje nam to pouzdanost da smo se dobro pripremili za sezonu. Gospodine Trutu, u kojem dijelu je MUP sudjelovao u vježbi? Pa MUP je nositelj ove vježbe, ali isto tako MUP je dao nadležnost Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici da provede, da pripremi i provede ovu vježbu, s obzirom da je gašenje požara otvorenog prostora u njihovoj nadležnosti, tako da su oni to radili u najvećoj mjeri. MUP i Ravnateljstvo civilne zaštite je bilo u potpori. U potpori što se tiče komunikacijskog sustava, prenošenja slike, jednog segmenta rada na terenu, ali isto tako moram reći da su snage koje su vježbale danas na ovoj vježbi su snage civilne zaštite. Temeljne snage sustava civilne zaštite su vatrogastvo, Gorska služba spašavanja i Hrvatski crveni križ. Osim vojske, to su bile snage koje su danas i bile na samoj vježbi. Vojska je isto tako u potpori sustavu civilne zaštite u velikim nesrećama i katastrofama, a civilna zaštita se podiže ili dolazi u svoju aktivnost u onom trenutku kada se prelazi iz dnevnog operativnog rada koji rade vatrogasci, Gorska služba, Crveni križ u veliku nesreću i katastrofu. Znači, to je jedna nadogradnja kada se uključuju sve snage ili više različitih tipova snaga u jednu aktivnost. HGSS je li danas imao ozbiljnog posla ili samo vježba? HGSS je danas imao i ozbiljnog posla nevezano za ovu vježbu. Naša statistika je takva da mi svaki dan imamo ozbiljnog posla, da, kao i svi koji smo danas ovdje prisutni, a u vježbi je sudjelovao zajedno sa pripadnicima Državne vatrogasne intervencijske postrojbe po programu vlade u pripremi. Znači, ovdje je bio kraj pripreme dežurstva za ovo ljeto, za protupožarnu sezonu, u vidu da HGSS i pripadnici DVIP-a spašavaju, odnosno mogu ići pružiti pomoć u nesrećenim ili ozlijeđenim vatrogascima ili bilo kome na teško pristupačnom području u kombinaciji vatre i nesreće na takvome terenu. A ovo je nama, osim toga dijela, ovo je bila vježba gdje smo mi mogli uvježbavati i ostale stvari koje se ne tiču isključivo poslova, velikih poslova u sustavu civilne zaštite ili vatrogastva i slično. To je suradnja sa MORH-om, to je svakodnevna priprema za ovu vježbu. Su bile svakodnevna priprema koju koristimo, znači, za trenažu za cijelu godinu. I sa pripadnicima DVIP-a i sa pripadnicima eskadrile dole u Splitu. Znači, puno sitnih vježbi da bi na kraju to ovako danas izgledalo, da su svi na kraju zadovoljni. Uh-huh. Idemo do Šibenika. Gospodine Dukić, koliko se sada sve to, pokazala je vjerujem današnja vježba, promijenilo kad gledamo neka požarna iskustva od prije godinu, dvije, tri, četiri? Pa iz dana u dan se mijenja. Znači, evo, u zadnje dvije godine uvodimo tehnologiju i prije Šibensko-kninska županija uvodila sustav video nadzora, sustav komunikacije i samo današnji segment vježbe vatrogasci su odrađivali svoj dio na području Nacionalnog parka Krka. Gašenje požara otvorenog prostora gdje su bile uključene zračne snage, ali paralelno sa gašenjem smo organizirali jedan pripremni sastanak upoznavanje svih čelnika jedinica lokalnih samouprava, od županijskog stožera, stožera grada Šibenika, Skradina i čelnicima javnih ustanova u okruženju sa njihovim obavezama i sa dužnostima koji će obavljati kad i ako dođe slučajno do bilo kakvog neželjenog događaja. Znači, zahvaljujući novim tehnologijama, komunikacijama, sve to danas ide puno, puno brže. Od kada izbije požar pa do gašenja. Pa ide puno brže ide, znači informacija od samom požaru dolazi u županijski centar doslovce odmah, jer 80% Šibensko-kninske županije mi imamo sada pod sustavom videonadzora. Informacija od županijske razine prema državnoj razini ide doslovce odmah. To smo i prošle godine imali i ove godine informacija, znači o događaju, bilo kakva informacija prema drugim svi žurnim službama mora ići u istom trenutku kada dođe u županijski centar. Idemo do Zadra. Gospodine Vacenovski, kanaderi su uvijek tu najbrži način da se pomogne ugasiti požar. Danas ste na vježbi uspješno ugasili požar koji je bio na terenu. Kako kod vas teku pripreme za dolazeću sezonu?
Pa ovako, znači, ova vježba u principu ne predstavlja baš neki pretjerani napor za protupožarnu eskadrilu, jer ona je za ovaj tip djelovanja spremna zapravo 365 dana u godini. Znači, prvi požar smo ove godine imali 1.1. i u 8.15. jutro smo išli na njega, za sat vremena smo ga i riješili, tako da u principu smo tako tada i pokazali da je sustav spreman, znači u te neke najgore dane ovoga, i to ne samo posade, nego su spremni i zrakoplovi, to znači da su spremni naši tehničari, a s time što smo dobili poziv, znači da je spreman cijeli sustav, znači dić zrakoplove na vrijeme da se požar ugasi. Šta smo na ovoj vježbi danas radili? U principu smo bili potpora da se isproba ta koordinacija cijeloga sustava i neke nove stvari smo probali, to je slanje slike iz zrakoplova, znači ovoga, nakon protupožarne sezone 2017. u analizi je, znači jedna od mjera bila da bi se trebalo raditi na stvaranju zajedničke operativne slike. Prošle godine se jako puno radilo na tome, znači odašljeć, ovi odašljači veze su, da, su napravili, znači, puno tu posla i uvezali gomilu kamera kako bi operativno vatrogasno zapovjedništvo imalo, znači, tu neku sliku sa ovoga požarišta. I sada smo mi u protupožarnoj eskadrili u suradnji sa Hrvatskom vatrogasnom zajednicom vidjeli jednu mogućnost da se, znači, upotrijebi njihova mreža i naši već uređaj koji imamo u zrakoplovu, da se, znači, sa minimalno troškova uspije poslati slika iz zraka njima u realnom vremenu s ciljem da, znači, operativno vatrogasno zapovjedništvo može kvalitetnije donositi odluke brže i da se u principu požarni događaj mogu bolje rješavati. Druga stvar koju smo isprobali na ovoj vježbi, koja je jako važna, a to je, znači, uzimanje vode na jezeru kod Gračaca. Uh-huh. Prije se tamo nije radilo sa zrakoplovima, međutim, ove godine smo napravili analizu tog jezera i u suradnji sa HEP-om smo krenuli u taj proces i u principu je intencija da se, znači, pruži bolja zaštita lici, pogotovo cesti A1 u protupožarnoj sezoni. Uh-huh. Koliko je za ovu sezonu spremno kanadera, helikoptera? Znači, trenutno je u principu stupanj spremnosti u skladu sa datumom ovoga. Znači, nema tu nikakve bojazni. Zrakoplovi će biti 1.6. spremni i neće biti manjak zrakoplova. Uh-huh. Znamo kada je neki veliki požar, onda zapravo piloti malo spavaju, puno su u zraku. Koliko ljudi je spremno za sezonu? I pilota i tehničara? Ima li vas dovoljno? Ja sam pričao o brojevima. Jel, ovoga, znači, spremna je cijela postrojba. Je spremna. Ovoga, mi smo čak ove godine i pokrenuli jedan veliki proces obuka. Znači, imamo 4 obuke na ovoga kanaderu, imamo jednu obuku na traktoru. Obučili smo 10 novih tehničara. Tako da smo personalno smo spremni nego prošle godine. Ovoga, znači, ne bi ljudi trebalo faliti, ne bi trebalo faliti ovoga niti zrakoplova, samo moramo paziti da ostanemo svi zdravi. Da, to je najvažnije. Gospodine Tucakoviću, koliko, ovo slično pitanje koje sam pitao i gospodina Vacenovskog i Dukića, koliko se toga promijenilo? Pamtimo 2017. onaj veliki požar koji je prijetio Splitu. Koliko se tehnika, tehnologija modernizirala, unaprijedila, vaša oprema i cijeli taj zapravo sustav? Pa zapravo, Je li to bila neka škola i upozorenje trebamo napraviti nešto? Možemo ga nazvati jednim okidačem u promjeni, znači, kod sustava i samoga zapovjedanja, ali i promjeni, znači, načina razmišljanja, bi rekao, i potrebe ulaganja u vatrogastvo, znači, od jedinica lokalne samouprave, područne samouprave, državne razine. Zapravo u niz i vatrogasnih zajednica županija, znači, ono što je bitno, jeste naglasiti jedinice lokalne samouprave, područne samouprave, gdje se požar i događa, i zapravo nadležnost, uprostite, protupožarne zaštite i civilne zaštite na jedinice lokalne samouprave. Međutim, ne može samo ni jedinica lokalne samouprave svojim sredstvima, nego naravno zajedničkim načinom, ulaganjem. Pa evo, imamo i niz projekata koji idu i preko Ministarstva poljoprivrede, znači, od nabavke vatrogasne opreme za urbane sredine, za
područje priobalja, zatim imamo nabavku komunikacija, znači putem sredstava EU fondova preko Ministarstva unutarnjih poslova. U procesu i proces nabavke 94 vatrogasna vozila, opet preko Ministarstva unutarnjih poslova. Znači, na svim razinama je došlo znači, do promjenje i u načinu razmišljanja o potrebi velikog ulaganja u vatrogastvo, jer zapravo sigurnost nam i dolazi, ona se događa na jedinice lokalne samouprave, zapravo tamo gdje su ljudi, gdje se može bilo što dogoditi. Znači, uvijek je potrebno dati sigurnost turistima koji dolaze u Republiku Hrvatsku, našim ljudima, jer mi smo turistička zemlja, zapravo veliki prihod se ostvaruje tamo i zapravo to se mora vratiti kroz određene i službe i opremanje njihova. Koliko se modernizirala u posljednjih dvije godine oprema u manjim sredinama? Znamo da su mnogi iz kontinenta, iz manjih općina, gradova išli pomagati na Jadran, pa smo vidjeli da su tamo zapravo imali zastarjelu opremu, 20-30 godina stare vozila. Nabavka je vršena, međutim, to je proces nabave. Ne može se nabaviti, sad ćemo kupiti 1000 kombinoza i mi smo riješili problem. Znači, problem ćemo riješiti znači, jednim uvođenjem kontinuirane nabavke i osobne zaštitne opreme, vozila i svega onoga što se ulaže u vatrogastvo. Znači, to je proces. Gospodine Tuškan, sporazum je potpisan između MORH-a, vatrogasne zajednice i HGSS-a. Što će točno taj sporazum značiti i donijeti? Pa dobro, sporazum između MORH-a i Hrvatske vatrogasne zajednice je nastavak suradnje na području zaštite od požara i vatrogastva. On je bio prije sporazum Ministarstva obrane i Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Ovo je znači, produbljivanje te suradnje, unapređenje sustava. On pokriva tri područja. Prvo je operativno područje, naše međusobne procedure u djelovanju na terenu. To je prvo područje. Drugo područje je tehničko-tehnološka suradnja na razvoju sposobnosti. Evo, jedan primjer te suradnje je ova dijeljena slika iz zrakoplova prema vojsci i vatrogascima. I treće područje suradnje koje je također vrlo važno je područje obučavanja, zajedničkog uvježbavanja. Mi se ne uvježbavamo u silosima. Vatrogasci zasebno, vojska zasebno, mi se uvježbavamo zajednički, dijelimo znanja i iskustva. Na županijskoj razini pripadnici vatrogastva u županijskim vatrogasnim zajednicama surađuju sa našim kopnim snagama, surađuju sa našim zračnim snagama i zajedničko se uvježbavaju. Na državnoj razini mi izmjenjujemo iskustva, također vrlo je pohvalno i to vojska sa velikom radošću koristimo usluge vatrogasnog učilišta za obuku naših i časnika i dočasnika koji onda stječu i internu licencu za instruktore u našim snagama i to su glavna područja suradnje kroz taj sporazum. Sporazum pak sa HGSS-om je također nastavak jedne dugogodišnje suradnje. Mi smo imali sporazum koji je istekao ovoga mjeseca, 10 godina je on trajao. On je nastao prije svega na potrebi zajedničkog rada i razvoja zajedničkih timova za traganje i spašavanje na nepristupačnim predjelima, gdje HGSS ima ekspertizu, ima javne ovlasti, a Hrvatska vojska ima zrakoplove, odnosno helikoptere, koji svi zajedno djeluju kao tim u zadaći traganja i spašavanja. Mi moramo znati da kad čujemo u medijima HGSS je spasio nekoga sa planine, da je iznad HGSS-a bio helikopter i pilot. O njegovoj kvalifikaciji, o njegovoj sposobnosti ovise život onih ispod njih. Dakle, to je jedan dio i naravno zaključili smo da je tu suradnju s HGSS-om potrebno i da ima prostora unaprijediti isto tako u području tehničko-tehnološke suradnje i području obučavanja. Nakon ovoga potpisa sporazuma mi ćemo zajedno sjest, napraviti programe uvježbavanja, programe zajedničkog interesa i nastaviti dalje po tome smjeru. Ja bih tu htio još iskoristiti priliku i reći da ovo nisu jedna dva sporazuma koje MORH ima sa civilnim institucijama u smislu zajedničke suradnje. Mi u Ministarstvu obrane Hrvatskoj vojsci stojimo na načelu izgradnje partnerstva za suočavanje sa sve zahtjevnijim izazovima sigurnosti i na taj način pristupamo o tome i razvijamo tu suradnju sa svim čimbenicima. Koji su to još neki izazovi? Imamo sporazum sa Ministarstvom zdravlja. Imamo sporazum sa Ministarstvom zdravlja gdje dajemo potporu sustavu hitne medicinske pomoći preko Zavoda za hitnu medicinu, bolničkog prijevoza iz bolnice u bolnicu pacijenta, isto tako i transportacijskom sustavu, prijevozom timova i organa za transportaciju. Dakle, to su ti naši doprinosi i dalje ćemo nastojati proširiti to partnerstvo sa dionicima u sustavu za spašavanje. Gospodine Trut, kako djeluje sustav domovinske sigurnosti? Ko je na čelu tog sustava? Pa na čelu sustava domovinske sigurnosti je koordinacija. Znači, vodi potpredsjednik vlade i u toj koordinaciji sjede ministri, sjede čelnici žurnih službi i svi oni koji
koji mogu dati doprinos tom sustavu. Sustav domovinske sigurnosti se onda protiše na snage koje djeluju po terenu. U sustavu domovinske sigurnosti je i civilna zaštita. Civilna zaštita isto tako ide od temeljnih snaga, od stožera civilne zaštite lokalne samouprave, znači općina, gradova, županija, do razine države gdje je državni stožer civilne zaštite koji se podiže u najvećim katastrofama i najvećim djelovanjima. A kad dođe do neke iznenadne situacije, tko onda preuzima cijelu koordinaciju prvi? To je zapravo bio problem u Splitu, ako se ne varam, prije dvije godine. Da, u Splitu je stožer civilne zaštite se isto tako podigao. Kada je razina rizika, razina opasnosti od požara koje se tamo dogodilo, izašla iz prostora samog djelovanja vatrogasnih snaga koje su bile na terenu, podigao se stožer civilne zaštite grada Splita i stožer civilne zaštite županije i oni su preuzeli aktivnosti. Doveli su dodatne snage, došle su i snage, oružane snage i druge snage iz kontinenta koje su onda djelovale i pomagale vatrogascima koji su bili na tom terenu. Tako inače funkcionira, znači u onom trenutku kada razina rizika ili razina opasnosti prelazi iz dnevnog operativnog djelovanja u jednu višu kategoriju, onda preuzimaju, znači podižu se stožeri civilne zaštite i uključuju sve one druge službe koje mogu pomoći, koje su tamo sukladno planu koji se donese prije, jel, stožer donese planove za velike nesreće i katastrofe i temeljem tih planova onda funkcioniraju sve aktivnosti na tom teritoriju. HGSS, vi ste uvijek najaktivniji nekako preko ljeta. Ko vam zadaje najveće probleme? Jesu li to zaista turisti koji se penju na Biokovo, koje upozoravate, u Japankama koje upozoravate i preko popularnog Twittera? Toga nema toliko, na svu sreću. Mi smo aktivni cijelu godinu. Aha. Preko ljeta je nama relativno mali porast intervencija, no međutim preko ljeta smo prisutni u medijima. Mi smo... S upozorenjima? Sa upozorenjima, sa tim simpatičnim tweetovima i Facebookom i ostalo, jer mi se financiramo na način onoliko koliko smo prisutni, toliko možemo novaca i zatražiti. Zato smo toliko prisutni u medijima. Što se tiče ovoga, što ste rekli, ko najviše problema stvara, ja ću samo reći statistiku. 85% naših akcija intervencija je domaće stanovništvo, 15%, maksimalno 20% će biti stranci. No, što rade naše domaće onda? Pa evo reći ću vam jedan... Prije nekoliko dana, tužan događaj, čovjek išao skupljati puževe. Uh-huh. Skupljamo puževe kad je mokro, kad je kišno, poskliznuo se, pao je niz liticu. To je prilično velika i ružna stvar. Jeli? Nije se teško izgubiti u Hrvatskoj. Imate jako velika područja gdje je stara populacija, jako slabo naseljeno, starija dementna osoba odšeće od kuće, jako brzo se izgubi. Imamo veliki broj penjača u ljetnim, evo recimo u ljetnim mjesecima, tu imamo porast, znači alpinisti i penjači na uređenim penjalištima gdje pružamo znači redovna osiguranja u suradnji sa nacionalnim parkovima i tu imamo određene nesreće. Ali nekakav značajan porast ljeti nije on toliko velik koliko je prisutan u medijima. Sad ste spomenuli financiranje. Vaš prethodnik, gospodin Prizmić, je jednom prilikom otvorenom rekao da imate problema sa financiranjem. Tada se razmišljalo o tome hoće li se naplaćivati ove intervencije za strance. U kojoj je to fazi? Razmišljali se i dalje o tome? Mislim da i gospodin Trut i Tuškan i Tucaković ovdje mogu reći da imaju problema s financiranjem. To sam prilično siguran. Znači, svi u državi, svima nam treba novca. Nama jedino model našeg financiranja je drugačiji. Znači, mi ispregovaramo jedinice lokalne, regionalne i područne samouprave kako daju za vatrogastvo. Dužne su davati za nas, upravo zato što smo dio sustava civilne zaštite i mi pokrivamo njihove potrebe. Dio sredstava dolazi iz državnog proračuna. No, međutim, mi dobijemo onoliko koliko ispregovaramo. Način naplaćivanja strancima našima, ne, ja ne znam uopće da li je to moguće kad smo svi zajedno, jel, recimo konkretno Europska unija i slično. Uh-huh. Tako da ne znam baš koliko je to moguće i to je nešto što bi država trebala urediti. Mene konkretno najčešće mi je pitanje kad ćete vi početi naplaćivati Česima u Japankama. To je jako teško i nije to jednostavno. To ne možemo mi naplatiti, može naplatiti država, jer država garantira sigurnost gostima i građanima Republike Hrvatske. Idemo ponovno do Šibenika gospodina Dukića. Danas je ministar obrane, čini mi se, rekao preventivno da treba provjeriti hidrante, divlje deponije kako bi se spriječili požari u sezoni. Je li to zadatak lokalnih samouprava? Pa sukladno programu aktivnosti vlade, znači i županijski zapovjednik koji organizira sve koordinativne sastanke sa čelnicima jedinica lokalne uprava i nadležnim inspekcijama, mi smo u proteklim danima napravili kompletni nadzor i
jednog dijela hidranata, deponija, protupožarnih puteva, napravili smo planove svoje za djelovanje, za kritična područja, da budemo što efikasniji. Uglavnom su poduzeća koja se bavu sa vodoopskrbom i jedinice lokalne samouprave su nadležne za taj dio. Idemo do Zadra. Gospodine Vacenovski, vi ste na neki način uvijek ljetni heroj, rekao sam već u samom početku emisije. Jeste, jeste, nemojte kimati glavom, niste. Kakva je situacija što se tiče ovakvih eskadrila u drugim europskim zemljama koje su uz more? Kakva su neka europska iskustva? Prije bi se osvrnuo na ovo što ste rekli, heroji ovoga. Mi ne volimo u eskadrili da nas tako zove, jer mi smo i obučavani i izabrani i motivirani za ovaj posao. Sami smo se javili, mi ga radimo i tu ne bi trebalo u principu biti nikakvog herojskog čina, nego bi to trebala biti više procedura, znanost. Znači, nema slučajnosti srca, nego treba biti više mozak. A meni se čini da ovoga herojstvo ide više onako kada čovjek stavlja neki viši cilj pred sebe i onda ga izvršava, ovoga, čak i stavlja svoj život na kocku. Znači, hoću reći da mi život na kocku ne smijemo staviti nikad. Moramo paziti i na ljude u avionu i na ljude na zemlji i moramo paziti na naša materijalna sredstva. A kada ste pitali za druge postrojbe, odnosno za druge eskadrile u Uniji, ovoga, pa u principu mi smo u situaciji da imamo, znači, ako usporedimo prostor koji branimo sa našim zrakoplovima, imamo više zrakoplova i od Italije i više zrakoplova i od Francuske, pa od Portugala svakako i od Grčke. Tako da smo u situaciji vrhunskoj i vidi se da u principu često idemo mi njima u pomoć, a oni nama vrlo rijetko. Tako da mislim da u odnosu na njih radimo dobro. Znači, imamo jako dobru suradnju sa njima. U zadnje 2-3 godine smo s njima radili na jednom standardnom operativnom postupku koji se koristi kada zajedno radimo, znači, u međunarodnim misijama i u principu taj smo postupak isprobali sad na velikoj vatrogasnoj vježbi na Cresu i vidjeli smo da u principu naše operacije su skoro pa skroz ovoga kompatibilne. Dobro, ovo je zanimljivo da imamo najviše kanadera od svih ovih zemalja koje su uz mora, a znamo i u Portugalu smo pomagali i u Izraelu. Gospodine Tucakoviću, danas je premijer rekao, spomenuo je 1.1.2020. i Središnji ured za vatrogastvo. Što će to točno značiti za vas? Tako, mi smo i sada već u jednoj reorganizaciji. Ja bih se samo možda vratio mali dio na sustav domovinske sigurnosti, gdje je Zakon o sustavu domovinske sigurnosti glavni vatrogasni zapovjednik, jedan od 16 članova koordinacije sustava domovinske sigurnosti, koji smatra se također jako dobrim, koji naravno samo naraste, nadograđuje se i vidimo svakim danom da je on sve bolji i bolji i da je upravo zapravo i sve ove sastavnice, znači, temeljem toga i napreduju dalje. Što se tiče samoga ureda, znamo da je danas Hrvatska vatrogasna zajednica nadležno tijelo za vatrogastvo u Republici Hrvatskoj. Dakle, dobit ćemo od 1.1.2020. godine Središnji ured za vatrogastvo. Sve pripreme radnje i sada jedan prelazak u ovoj godini, već normalno sve skupa pripremamo, radimo. Što će donijeti? Donijeti će sigurno vatrogastvo na jednom mjestu, donijeti će, naravno, usporedno se radi i na promjeni zakona o vatrogastvu, što će sigurno posebno onom dijelu zapovjednog sustava davanja suglasnosti na niže zapovjednike, donijeti će promjene u školstvu, znači ono što je bitno, osposobljavanju, znači donijeti će i kompletno će urediti, znači, cjelokupni sustav vatrogastva, donijeti će nam mogućnost bržeg donošenja svih pravilnika, jer znamo da su danas neki pravilnici stari i preko 20 godina, što sigurno nisu sukladni današnjem vremenu i normalno kompetencijama koje vatrogasci danas rade na svim razinama. Gospodine Tuškan, kako bi... Gospodine Truski, htjeli ste nešto dodati? Ja sam se htio malo referirati još na onaj dio, na inspekciju, što ste pričali, na preventivu. Jer vrlo bitno je... Hidranti i deponima. Tako, hidranti, vrlo bitno u svim rizicima preventiva, u sustavima nesreća i katastrofa, napraviti dobru preventivnu aktivnost. Jer ako napravite dobru preventivnu aktivnost, onda smanjujete mogućnost rizika na najmanju moguću mjeru ili na onu mjeru koja je na neki način prihvatljiva.
i ovom segmentu protupožarne sezone Ministarstvo unutarnjih poslova sukladno programu vlade donijela plan i ravnateljstvo civilne zaštite donijelo je plan inspekcijskih nadzora. Inspektori su po terenu. U ovom trenutku oni obilaze sva područja, gledaju gdje su i hidranti, gdje su protupožarni putevi, kako je to napravljeno, trebali još nešto dodatno čistiti i tako dalje. Ali ne i samo inspektori, nego je i ravnateljstvo policije isto tako svoju jednu dodatnu aktivnost, razmješta snage, policijske snage po prostoru da bi na neki način odvratilo one koji nekada i namjerno žele zapaliti požar, mm-hmm. zapaliti vatru i onda nastati da. I veliki požar. Znači, to je, preventivne aktivnosti su vrlo, vrlo bitne i čim više se preventivne aktivnosti napravi, time se smanjuje. I ova tehnika koju smo i prošle godine i kroz samo situacijsko središte, evo, koje je Ministarstvo unutarnjih poslova uredilo i kroz kamere i sve ovo što se... Preko EU fondova ste, ako se ne varam, radiokomunikacije uspjeli. Tako je, radiokomunikacije. Mi smo prošle godine počeli s tim projektom. Evo, on je završen u procesu javne nabave i čekamo dobavljača da, mm-hmm. da dostavi tu veliku količinu radiokomunikacijske. Trebalo bi biti do sredine ili krajem šestog mjeseca. Dolazit će to sukcesivno i odmah će se dijeliti, znači iće prema vatrogasnim snagama i prema snagama Gorske službe spašavanja, znači sastavnicima sustava civilne zaštite. Isto tako projekt nabave 94 vatrogasna vozila, isto iz fondova Europske unije koji smo proveli u Ministarstvu unutarnjih poslova. Osobno sam ja taj projekt vodio jedan i drugi i nadam se, evo, to je u procesu nabave vatrogasna vozila, da će isto tako vrlo brzo završiti i da ćemo moći onda pojačati snage vatrogastva. I to bi trebao biti trend. Znači, kad završimo ove projekte, otvarati nove projekte. Danas je ministar isto tako rekao da se nama otvara veliki prostor financiranja u fondovima Europske unije. Nama vrlo, vrlo često, evo, bio je na vježbi na CES-u povjerenika Europske unije za civilnu zaštitu, za hitne situacije, gospodin Stylianides, dolazi nam u četvrtak isto tako u Split. Znači, to je jedan, i možemo reći, i prijatelj Hrvatske u ovom segmentu i uz njegovu pomoć možemo puno toga napraviti. Uh-huh. A zapravo, taj kontinuirani proces nabave opreme je nešto što možemo preslikati iz cijele Europe. Uh-huh. To je nešto što ide, znamo, tamo 10 godina ide van upotrebe. Znači, ide dalje u neke niže razine, ali kontinuitet nabavke opreme je ključ, znači, nezastarijevanja opreme na terenu. Gospodine Tuškan, kako biste odgovorili dežurnim kritičarima koji kažu da treba odvojiti civilni dio, dakle, vatrogastvo, HGSS, od ovog vojna? Kažu, vojska nije tu da gasi požare i vozi turiste. Vojska je tu da gasi požare i vozi turiste i vojska je tu da pomaže civilnim institucijama u izazovima današnjice koji su sve ekstremniji i koji su sve češći. To je jedna od naših temeljnih zadaća. Među tri temeljne zadaće, jedna je ta pomoć civilnim institucijama prilikom velike nesreće i katastrofa. A da bismo imali tu sposobnost, moramo zajednički raditi. Moramo zajednički planirati, zajednički se uvježbavati i zajednički sudjelovati na određenim akcijama. Dakle, vojska je tu, to je njezina zadaća i ona će biti tu da pruža te pomoć. Gospodine Cvetkoviću, zaboravio sam vas pitati, prošle godine raspisali ste natječaj za 400 motritelja, zar ne? Na terenu? Ne, to je Hrvatske šume. Aha, dobro. Znači, mi imamo, znači, temeljni program aktivnosti Vlade Republike Hrvatske. Mi zapošljavamo oko 1000... Kako to onda funkcionira? Hrvatske šume su zaposlili 400 motritelja i... Oni su se preuredili malo više. Znači, to je, znači, na području Hrvatske šume gdje oni to rade za svoje potrebe, ali su uključile i... Kamere nisu samo to motritelj, to su i ljudi koji odlaze i ako treba i pomoći gašiti požara na podređenim područjima, ali Hrvatske šume su i uvezale putem sustava odašiljača i veza kamere koje mi uvezujemo u operativno vatrogasno središte i naravno da je to jedan od projekata, jedan dio projekta, imamo i preko projekta Holistik gdje su i vatrogasne zajednice Županije 7 priobalnih, gdje su se uvezali i taj dio kamera u svoja središte gdje zaista mogu upravljati tim slikama. Može li se naš sustav... Hrvatske šume su pravni subjekt koji mora skrbiti o svojem prostoru, isto kao i Hrvatske željeznice, znači isto tako mora skrbiti o svojem prostoru. A mi to uvezujemo. To je bilo zanemareno godinama. To je godinama bilo zanemareno. Znači, dobro je da se to... I dobro je što smo i programom Vlade Republike Hrvatske neke
stvari su određene da se naprave, posebno što se tiče prosjeka, kilometraži, ali i u suradnji sa nadležnim županijskim vatrogasnim zapovjednikom i ljudima na terenu, da se točno kaže koji su to prioriteti, a koji nisu. Znači, nijedna program, država nije dovoljno znači, bogata da bi imala ležeće da. Snage. Zato se koriste sve snage koje postoje u državi i one dolaze u zajedničke aktivnosti sinergijske. Gospodine Vacenovski, koliko vama to pomaže? Možete ponoviti, jer ste svi pričali sa vremena, nisam čuo ovoga. Koliko vama pomaže i ta pomoć iz Hrvatskih šuma, ovih 400 motritelja? Pa, ajmo reći da ovoga, mi možda vidimo koristi toga, znači, posredno, preko operativnog vatrogasnog zapovjedništva koje na temelju možda tih slika kvalitetnije donosi, odnosno tih ovoga, obavesti kvalitetnije donosi ovoga odluke. Ja mislim da mi problema sa dojavama požara nemamo. Ono što je bitno, što mi moramo raditi, moramo, znači, u dane velike i vrlo velike opasnosti od požara ovoga... raditi protupožarna izviđanja, jer jedno je vidjeti požar, a drugo je odmah krenuti na njemu raditi. Znači, kada zrakoplov uoči požar i kada ima već sa sobom vodu, onda je puno ovoga veći učinak tog ranog uočavanja ovoga požara. Što je još dobro kada protupožarni pilot vidi prvi požar, dobro je to što on može odmah donijeti odluku o tome koje su snage potrebne da se taj požar učinkovito i što prije stavi pod kontrolu. Uh-huh. Idemo pogledati što naši gledatelji pišu. Pitali smo vas na Facebooku, može li se naš sustav domovinske sigurnosti nositi sa svim suvremenim ugrozama. Dragica Grubiša, nisam sigurna vatrogascima i Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja, palac gore i moj naklon. Dubravko Horvat, protiv požara, zalutalih turista i sličnih stvari vjerojatno da, ali protiv suvremenog terorizma danas ne mogu ni puno jači igrači od nas. Mladen Ruta, treba raditi na preventivi, lokalno stanovništvo upozoriti i zabraniti paljenje korova. Najviše se uzdam u kontrolu opasnih područja dronovima kako bi se brzo reagiralo i spriječili veliki požari. Tomo Ugljarević, sustav domovinske sigurnosti najbolji je u regiji, a i šire. To je sustav kojim se možemo ponositi. Mnogo veće zemlje nemaju tako dobro pripremljen sustav sigurnosti. Još da nam je takav i politički sustav, mladi ne bi napuštali domovinu. Daniel Šegota, sustav je jako spor, inertan i neorganiziran. Mislim da je Split bio svima škola na kojoj se, nažalost, nije ništa naučilo. Sve podatke imaju. Koliko DVD-a, koja oprema, apsolutno sve i opet ništa. Ljudi nemaju novca, ima mnogo dobrovoljaca koji ne dobivaju sredstva za rad, a sezona je na vratima. Paul Varjak, prije svega, mene zanima koja je razlika između domovinske i nacionalne sigurnosti. Zašto nam treba jedno i drugo? Možda da se uvede i državna sigurnost, pa da imamo tri paralelna sustava. Puno baba, kilavo dijete. Hoće neko odgovoriti na ova dva sustava? Nema. Gledajte, gradimo dobro. Jedan sustav domovinske sigurnosti koji je zapravo tek, evo, temeljem donesenog novog zakona o sustavu domovinske sigurnosti i nove nacionalne strategije nacionalne sigurnosti. On je u početku i evo zaista ja se nadam, znači on se nadograđuje i raste, ja bih rekao raste pomalo, ne možemo sve odjedan. Kritike ove vezane u Split... To se zapravo promijenilo, to smo na početku. Ne smo puno o tome govorili, znači naravno da se sustav mijenja i da se i što se tiče Splita sigurno naučilo puno toga i da se reagiralo i donijelo puno drugih različitih. Bi još spomenuti terorizam? To je jedna od ugroza i priča o kojemu, gledajte, znači nema apsolutne sigurnosti, ne možemo to reći da je sve sigurno. Iznenađujuće su pozitivni komentari. Da, bili su. Idemo kratko samo do gospodina Dukića u Šibenik, samo da pitam, ima li dovoljno ljudstva za ovu sezonu koji spremno čekaju? Pa ljudi ima. Evo, mi sa 1.6. startamo sa sezonskim upošljavanjem dobrovoljnih vatrogasaca u dobrovoljna društva i krećemo u sezonu. Nadamo se da će trajati do 30. rujna, a po potrebi ako bude i dalje će svi ti ljudi biti angažirani. U domu trenutku smo zadanu kvotu popunili, ali u ljude konstantno treba ulagati kako u opremu, tako i ljude, profesionalne i dobrovoljne vatrogasce, znači trebamo voditi računa što više od ljudima. Hvala vam gospodine Dukiću i hvala gospodinu Vacenovskom u Zadru. Gospodine Granić, vi ste spremni svaki dan.
Spremni smo, naravno, svaki dan, svi smo mi spremni. Mm-hmm. To što i sad ovdje se propagira protupožarna sezona, znamo da je malo više poslala vatrogascu, spremni cijelu godinu. To ono što slijedi, mi smo spremni. Povod bila vježba. Naravno, ali hoću reći, svi mi radimo cijelu godinu, vježbamo konstantno cijelu godinu, pripremamo se cijelu godinu i cijelu godinu upozoravamo na potencijalne propuste. Samo bi se kratko vratio, spomenuto ovdje već nekoliko puta, preventiva. Mm-hmm. Preventiva i rad u zajednici od početka do kraja. To će nam svima smanjiti posao, to će svima uštediti novce. Hvala vam puno na dolasku u večerašnje Otvoreno. Spremni jeste, želim vam što manje posla i mirno ljeto. Toplo. Vakula je rekao da će biti toplo, onako iznad prosjeka, ne prevruće. Vakula rekao, onda neka bude tako. Hvala vam poštovani gledatelji što ste bili uz Otvoreno. Gledajte nas sutra u isto vrijeme. Ostanite uz prvi program, slijedi treći dnevnik. Nastavak večeri. Doviđenja.